Pozdrav fotogrupa. Naša će današnja tema biti vezana uz bljeskalicu. Dakle, upoznat ćemo se s time kako radi i kako se upotrebljava bljeskalica ili blic. A za tu svrhu ja sam vam snimio jednu vježbu koju sam već inače snimao s svojom fotogrupom prije nekoliko godina i mi ju nećemo moći sad napraviti ove godine, ove školske godine, ali sljedeće školske godine ćemo svakako napraviti, pa će ovo biti možda jedna dobra priprema. Mi smo do sad prošli neke teme, ja ću se samo podsjetiti, ne znam ih baš na pamet. Govorili smo o svjetlosti, o boji, o fotoaparatu, ekspoziciji, objektivima, boji svjetla i ravnoteži bijele boje, karakteristikama svjetla, dakle jačini, poziciji i kvaliteti, i onda smo objasnili zašto moramo znati teoriju. Nakon toga krenuli smo na malo praktičnije teme, kadar, plan, rakurs, pa onda kompozicija, i onda smo objasnili neke osnovne karakteristike portretne fotografije i pejzažne fotografije. A dakle sad ćemo pokazati što se može napraviti s bljeskalicom i zapravo evo da vam pokažem što sam to ja snimio igrajući se s bljeskalicama. Samo nekoliko fotografija, to sam snimao jučer. I osim što sam snimio te fotografije, snimio sam i kompletno dosta detaljan zapravo dokumentarni film o tome kako se takve fotografije mogu snimiti. Dakle, sve ovo što gledate, što vidite, iako možda izgleda ne znam, onako veličanstveno i sjajno, to uopće nije problem snimiti ako znaš što radiš, ako znaš što ti činiti. Naravno, za to ti treba bljeskalica. Bez bljeskalice ne može se ništa napraviti. Evo još par primjera i onda ću vam pokazati kako je sve to snimljeno. Eto, to su naše fotke, a sad prije nego što krenemo na film, samo ću vam kratko objasniti što nam sve treba da bismo snimili takve fotke. Naravno, prije svega potreban je fotoaparat i to na ovom fotoaparatu sad trenutno vidite jedan malo duži objektiv. To je makro objektiv koji ima samo jedan prsten i to je prsten za izoštravanje. To znači da je on fiksne žarišne duljine, dakle on ima 100 mm i ne može se, pomoću njega se ne može zoomirati, nego ako hoćeš fotkati iz bližega, moraš doći bliže, ako hoćeš se malo udaljiti, ne možeš to napraviti pomoću zoomiranja, pomoću prstena za zoomiranje, nego to treba napraviti tako da se odmakneš, da se primakneš i odmakneš. Makroobjektiv zbog toga što sam snimao iz velike blizine, znači male kapljice koje sam fotografirao, htio sam povećati, zato sam trebao koristiti makroobjektiv. Iako kapljice se mogu snimati i nekim drugim objektivima, recimo teleobjektivom, teleobjektivi isto daju neko dosta veće povećanje, a mogu se koristiti i takozvani makroprstenovi, to su dodaci koji se stavljaju između objektiva i tijela aparata. Znači to su naprosto samo prstenovi u kojima nema nikakvog optičkog dijela, nego se samo objektiv odmakne od fotoaparata i na taj način se poveća se slika. Znači dobijemo dojam kao da smo došli, kao da smo prišli još bliže. Možda ste primijetili da su fotografije koje sam vam pokazao i fotoprimjeri su puni boja. To je zbog toga što sam osim
bljeskalice kao izvor svjetla još koristio jedan dodatak na bljeskalice koji se zove gel. Ovo tu, to su gelovi, znači to su folije koje su, imam ih u najrazličitim bojama. Evo uzet ću ovu zelenu da mi bude u kontrast s crvenom majicom. Dakle, taj gel može se staviti na prednju stranu bljeskalice, ne? I onda će bljeskalica dati zeleno svjetlo. Ne? I naravno možete birati boje koje hoćete. To ću vam sve pokazati u filmu. Inače, kadrove koje ste vidjeli ne možete snimiti bez bljeskalice. Razlog tome je što vam za takve kadrove, kakve sam ja snimao, treba vrlo kratka ekspozicija koja je još kraća od najkraće ekspozicije koju imate u fotoaparatu. Fotoaparati najčešće imaju najkraću ekspoziciju 1/4000 sekunde ili 1/8000 sekunde, znači 8000 dio sekunde ili 4000 dio sekunde, a bljeskalice daju još kraću ekspoziciju jer zapravo njihov bljesak traje kraće. Znači može trajati 10.000 sekunde i još kraće, recimo 40.000 sekunde. Ono što je kod bljeskalica važno, to je, valja reći da se one se mogu prilagođavati po jačini bljeska. Znači mogu biti, ajmo to tako reći, imaju neki svoj najjači bljesak i onda po onim ekspozicijskim vrijednostima, znači može biti bljesak koji je duplo slabiji, pa još duplo slabiji, pa još duplo slabiji i tako dalje. To su te ekspozicijske vrijednosti bljeskalice. Dakle, bljeskalicu možemo namjestiti na jačinu, 1/1, to je najjači bljesak. 1/2, to je pola jačine. 1/4, to je četvrtina jačine. I onda kažemo da je recimo ta snaga bljeskalice 1/4, dvije blende ili dvije ekspozicijske vrijednosti slabija jačina od najveće jačine. Jer 1:1, pa 1:2 i onda 1:4. To jest 1/1, 1/2, 1/4 i to nam je sad dvije blende slabije od one osnovne jačine. Bljeskalice mogu biti i mogu se naštelati da budu i slabije. Ja sam za ove svoje potrebe, sad za ove fotke koje sam vam pokazao, koristio jačinu bljeskalice 1/4. Sad, te bljeskalice koje sam ja koristio za snimanje, one inače nisu bile montirane na fotoaparat, nije bila samo jedna, bile su dvije ili su bile tri, ovisno o tome što sam snimao, to ćete sve vidjeti na filmu. Dakle, da bi bljeskalica mogla komunicirati s fotoaparatom, mora imati neki komunikacijski kanal. Znači, ili mora imati neki odašiljač i antenu, to jest primatelj signala, ne? To se zove trigger ili okidač i receiver, to jest onaj koji prima signal, ili se mora povezati pomoću žice. Ne? Kako to funkcionira? Dakle, na bljeskalicu montiramo taj radijski primač signala, ne? Dakle taj receiver, a na fotoaparat, tamo gdje bismo inače stavili bljeskalicu, tamo montiramo ovaj odašiljač. Ne? I sad postoji način, ne, da se to upari i da nam onda bljeskalica i fotoaparat međusobno komuniciraju bežično. To je iz razloga što nisam htio da mi bljeskalica direktno puca u ono što fotografiram, nego da ju mogu staviti u poziciju koja mi već odgovara. Sad ćemo pogledati taj film koji sam snimio, da vidite kako je to izgledalo. Znači sve što god mi je trebalo, sve ćete vidjeti u filmu i sve ću fino malo po malo objasniti.
Dakle, evo, prvo sam na stol stavio bijelo platno, da bi vama bilo lakše vidjeti što se sve nalazi na stolu. Onda sam napravio ovaj stalak koji s ovom poprečnom plastičnom cijevi, to je greda koja mi je bila potrebna za nešto što mi je visjelo iznad čaše, i onda sam znači pripremio bljeskalice. Ovdje vidite te resivere i vidite bežični okidač, ne? Znači to je radijski sustav za kontrolu bljeskalica, i tu koristim 2 bljeskalice za početak. A ono što je jako važno, znači fotoaparat mora biti na stativu kad se takve stvari fotkaju, zato jer onda dobivamo stabilnost. Ova ovdje čaša, to je bila čaša u koju sam kapao kapljice, pa znači tu zapravo taj dio sam samo fotografirao. Ovaj papir koji sam stavio iza, to je paos papir, to je onaj poluprozorni papir koji služi za kopiranje, on mi je trebao za neke pozadine. Evo, ovo su moje folijice u boji, ti gelovi, ne, koje sam onda koristio i mijenjao kako mi je već trebalo. Sad na ovom stalku malom s ovom olovkom koju sam zalijepio na taj stalak, tu sam koristio jednu tehniku za fokusiranje. Naime, evo nam vode. Znači, trebalo je donijeti čašu vode, staviti na mjesto ispod, dakle, ispod ove grede. Trebalo je precizno namjestiti. I sad, znači, na tu gredu gore ja sam uzeo vreću za zamrzavanje, unutra sam ulio sam vodu, ne? Znači ova tu vreća. Ona je bila tu iznad te čaše. A olovka, to ćete vidjeti, znači ona mi je služila umjesto, pošto nisam imao nikakvog asistenta, nisam imao nekoga da mi pomaže, ta olovka mi je služila za to da mogu precizno fokusirati točno mjesto gdje će curiti voda. Evo sad ste vidjeli, s iglicom sam probušio ovu vrećicu, ne? I dobio sam to curenje vode, koju sad to curenje treba precizno namjestiti da dođe točno iznad čaše s vodom, ne? Dakle, kapljicu je bitno namjestiti u onaj dio čaše koji nam je potreban, ili posude, što već imamo, i onda, dakle, olovku, ne, stavljamo točno na to mjesto gdje nam voda kapa. I onda tu olovku možemo iskoristiti kao predmet, znači, koji se ne miče, kojega stalno vidimo. Možemo ga iskoristiti kao predmet na koji ćemo fokusirati, znači moramo izoštriti točno na to mjesto. Normalno onda olovku poslije maknemo. Ovo je testiranje rasvjete, znači tu sam sad razmišljao koju jačinu blica složiti, to jest bljeskalice, znači da mi bude ekspozicija dobra. I onda, evo, cilj je, dakle, dobiti to kapanje ovako, dakle, ne curkanje vode, nego baš kapanje kao kapljice. Jer to je ono što zapravo bih htio snimiti, znači s površine vode, kako kapljica kapne na površinu vode, i onda dok kapne, onda se još ta kapljica se na neki način vrati natrag gore, onda se mogu dobiti ti zanimljivi oblici. I sad, znači, kao što vidite, olovka je točno, vrh olovke, vršak je točno postavljen tu na mjesto gdje kapa voda, i ona mi, znači ta olovka mi omogućuje da vrlo precizno izoštrim.
Naravno, nije baš niti jednostavno pogoditi točan trenutak. I sad, naravno, olovku ću maknuti van iz kadra i dalje snimam samo kapljice vode. Sad mogu i složiti kadar, jer jedanput kad u studijskim uvjetima, kad namjestite, dakle, kad namjestite udaljenost, kad namjestite stativ, onda slobodno aparat, znači možete micati aparat, ništa se neće promijeniti. Neće se promijeniti udaljenost, tako da jedanput kad izoštrite, onda možete i napraviti kadar, to jest kompoziciju kako vama odgovara. Evo, kao što vidite, te kapljice stvaraju taj, kako bi rekli, taj povratni nekakav, to povratno šprickanje vode, i onda ponekad se potrefi, ponekad baš pronađem pravi trenutak i uspijem zabilježiti to što hoću zabilježiti. Evo, u ovom trenutku između bljeskalica i te čaše stavljam taj poluprozirni papir koji će mi omogućiti da mi pozadina dobije boju, da ne bude crna. I ta pozadina će imati boju koju si ja odaberem. Dakle, imat će boju onog gela, nekog gela na bljeskalici koji ću već odabrati. Inače, jako puno fotografija sam snimio koje su bile profulane, znači bile su praktički prazne. I dosta puta sam išao iza i mijenjao gelove, dakle da promijenim i boje, dok na kraju nisam bio zadovoljan. Gelovi se vrlo jednostavno mijenjaju, ja sam si složio te gelove sam, znači u jednoj digitalnoj tiskari sam nacrtao sam si, dakle, te gelove u različitim bojama, dao sam ih isprintati na foliji i onda sam još preko te folije zalijepio zaštitne folije, tako da je sad to čvrsto i dugotrajno, znači boja ne ide dole jer su folije su zaštićene, dakle, izvana, pa su mi dugotrajne. Postoji inače dosta sistema kako se folije mogu pričvrstiti na bljeskalice, mogu se zalijepiti selotepom, mogu se pričvrstiti nekakvom gumicom elastičnom, postoje razni nosači za bljeskalice. Ja ih jednostavno pomoću ovog katadioptera pričvrstim, stavim ih tu ispod i to je potpuno dosta. Sad ste možda primijetili, dakle nisam za sve kadrove koristio onaj paus papir, nego sam koristio i najobičniju prozirnu vrećicu koju sam onda pošpricao sa ovom špricalicom, znači sa ovom prskalicom, da bih dobio sitne kapljice na toj vrećici i onda zahvaljujući tim sitnim kapljicama na vrećici onda se dobije ovakva pozadina koja je van fokusa. Da, tu sam bio zadovoljan. Ova pozadina koja je van fokusa, to su zapravo te kapljice koje su od iza osvjetljene pomoću bljeskalice. Dakle, nije uvijek, ovdje sam promijenio naravno gelove, pa sam stavio taj zeleni s jedne strane i ljubičasti s druge strane. Htio sam reći da nije uvijek najbolje motiv osvijetliti s prednje strane. Ponekad puno zanimljivije izgleda kad se motiv osvijetli sa stražnje strane. Moje iskustvo s tim fotkanjem kapljica da je zapravo najbolje svjetlo za takvo snimanje od iza. Dakle,
stražnje svjetlo. Evo, i s ovom sam isto bio zadovoljan. Ovo je isto ispala ok. Naravno, kad se vrećica s vodom isprazni, trebalo je opet napuniti, jer to se malo po malo se isprazni. Inače, čaša se nalazi na tanjuriću. Taj tanjur služi tome da dakle, čaša je napunjena do kraja i onda se ova višak vode koji kaplje u tu čašu, on se preljeva, ne, i onda baš da mi stolnjak ne bude sav mokar, stavio sam ispod taj tanjurić plastični. Evo ovdje vidite da kako se traži kadar i fokusira, znači ovaj prsten koji sad držim i koji okrećem, to je prsten za fokusiranje. Kad sam dakle isfokusirao točno na mjesto gdje mi treba, onda pomaknem tu olovku van iz kadra. Ovo su mi jačine bljeskalica, one su na 1/4 snage, ako se sjećate, to sam vam rekao prije. Dakle, i jedna i druga bljeskalica bile su na 1/4 snage, dakle ako sam htio dobiti svjetliju sliku, onda sam trebao staviti na pola snage ili na punu snagu. A postavke aparata, znači postavke ekspozicije u ovakvom snimanju meni su manje više uvijek iste. Dakle, koristim brzinu zatvarača 1/160, f broj 11 ili možda f8 i ISO vrijednost 100. Balans bijele boje bio je na dnevnom svjetlu, mogao je biti na bljeskalicama, međutim to je vrlo slični balans bijele boje. I još jedna stvar koju bih svakako skrenuo vašu pažnju na jednu stvar, to je da je fokusiranje manualno ili ručno. Znači kad se radi sa stativom i kad se fotografira uvijek na istoj udaljenosti, onda je najbolje koristiti ručni fokus, jer kad bi dali fotoaparatu da traži fokus, on bi se izgubio i svaki put bi tražio fokus i onda bismo zapravo izgubili i one najbolje kadrove. Samo malo da objasnim zašto 160, f11 i ISO 100. Znači 160 je kod Canona najkraća moguća ekspozicija kad se koristi bljeskalica. I da bih se riješio svog mogućeg svjetla u svojem stanu, znači sunčevog svjetla ili svjetla od rasvjetnih tijela, ja sam zapravo koristio što kraću ekspoziciju, znači zatvarača, i f broj, znači otvor blende sam zatvorio dosta jako. Razlog tome je da htio sam dobiti što veću dubinu polja oštrine. Naime, kod otvorenih blendi polje oštrine je plitko. Zapravo puno toga u fotografiji je neizoštreno. Kada je f broj velik, to jest kad se znači blenda zatvori, onda se dobiva i oštrina po dubini, znači dobije se puno više toga oštro. Kod makrofotografije, dakle kod fotografiranja makroobjektivima, uvijek postoji problem s oštrinom, jer na polje dubinske oštrine isto tako utječe koliko smo blizu onome što snimamo. Naime, što smo bliže, to će i oštri dijelovi fotografije biti, sve će ih biti manje. Dakle, oštrina po dubini bit će manja. Što fotografiramo neki dalji objekt, znači što fotografiramo nešto što je više u daljini, to će i polje oštrine biti dublje. Dakle, bit će puno više oštrine. To je razlog. Znači, zašto sam koristio f11. Sve fotografije koje sam fotografirao
u ovoj vježbi imale su iste postavke, dakle sve sam fotografirao na 160-tinki i na f broju 11 i naravno najmanja ISO vrijednost, najmanji ISO broj, da bih dobio najkvalitetniji mogući zapis, ne? Dakle sa najmanje digitalnog šuma. Ok, to su znači postavke aparata i ono što je glavno, znači ono čime sam zapravo kontrolirao svjetlinu, ne, u ekspoziciji, to je bila jačina blica, a blic je bio stalno na 1/4 snage. Ova dva blica koje se nalaze iza i kasnije ćete vidjeti još sam uveo neke bliceve, to jest jedan blic kasnije za fotografiranje naranči. Eto. Ja kombiniram uvijek kad radim, znači kad kadriram na ovaj način, kombiniram gledanje kroz tražilo i gledanje na ekranu fotoaparata. A sad sam mijenjao cijeli setup studija i uveo sam u studio, u svoj mali kućni studio, uveo sam ovaj akvarij, jer sam htio snimati još i naranču kako ju bacam u vodu. I tu sam još dodao jedan blic, znači još jedan blic s prednje strane. Ovo ovdje, ovaj predmet koji sam stavio u akvarij, on mi je služio kao ona olovka prije, u onom prethodnom primjeru, ne? Znači stavio sam tu veliku pincetu da bih mogao vrlo precizno izoštriti točno na polovici akvarija, znači stavio sam tu veliku pincetu, stavio sam točno na polovicu akvarija kako bih točno izoštrio na ono mjesto gdje ću bacati naranču. Ne? I sad, znači sistem je bio, naravno, tu sam i eksperimentirao, dakle s ovom prozirnom pozadinom, pa isto tako s onim pausom. Paus mi se pokazao malo bolji i tu sam imao malo problem s ovim bijelim pozadini, malo mi je smetalo u kadru, bili su mi nekakvi čudni odbljesci, pa sam onda stavio još ovu crnu površinu iza, jednostavno da ne bih imao odbijanje, neželjeno odbijanje svjetla. Evo sad što vidite, znači ja jednostavno uzmem naranđu i onda ju bacam u vodu i u tom trenutku, znači kad imam dojam da je naranča, da je ušla u vodu, ne, u tom trenutku okidam fotoaparat. Naravno, fotoaparat automatski onda okida i bljeskalice. Vidite da i ova bljeskalica koja je tu s prednje strane ima taj radioprijamnik. Evo sad primjer, znači bacio sam naranču, hopa, i svaki put, znači kako bacim naranču unutra u vodu, svaki put ju uhvatim u nekom dijelu kadra, nekad uspješnije, nekad manje uspješno. Od svih tih fotografija koje sam snimio, bacanja naranče, to je trajalo, dakle, cijelo snimanje skupa s onim početnim s kapljicama i kasnije s narančom, trajalo je sigurno jedno 5-6 sati. Od cijelog tog snimanja možda bih mogao biti zadovoljan sa 2, 3, 4 fotke, ne više. Naravno, hoću samo najbolje. Ovo se ne može fotografirati bez bljeskalice. Dakle, za takve brze, za takve akcijske kadrove potrebna je bljeskalica jer ona ima jako kratku ekspoziciju i omogućuje da se potpuno zamrzne pokret. Ne? Primjećujete vjerojatno plavu pozadinu. Samo malo ću vratiti. Primjećujete ovo plavo. Ne? Ta plava pozadina, to je zbog toga što je tu paos papir, a iza paosa se nalaze bljeskalice s plavim gelovima, koji svjetlost koja osvjetljava tu pozadinu boje u plavu boju.
prednju bljeskalicu, ovu koja je tu s prednje strane, znači dodao sam zbog toga što kad sam bacao tu naranču i kad je bila cijela i kad sam odrezao tu jednu krišku, onda sam primijetio da je prednja strana naranče pretamna. Naprosto, kad se neki neprozirni predmet želi osvijetliti, njega nije dosta osvijetliti od iza, ne, recimo kao vodu koja je potpuno prozirna. Zato je trebalo dodati još tu jednu bljeskalicu s prednje strane, ona nije imala na sebi gel, jer sam htio, znači, naranču osvijetliti bijelim svjetlom, znači da pokaže točno onu svoju pravu narančastu boju. Ne. Evo vidimo tu, znači te bljeskalice, dakle, osvjetljavaju pozadinu. I bilo je jako puno ovakvih kadrova, dakle, gdje sam potpuno promašio, uopće nisam uspio uhvatiti niti kapljicu, niti naranču. Ne? Zato tu treba biti dosta uporan i treba dosta zapravo fotografirati dok se ne dođe do najboljeg rezultata. Ovo je sad testno snimanje, znači da vidim kako mi izgleda pozadina i tu, ako ste primijetili, bio sam iza pa sam zamijenio onu plavu boju sa zelenom. I još jedna stvar koju sam primijetio kad sam gledao, baš sad, znači kad sam pogledao ovu fotografiju, primijetio sam, osim što sam bio zadovoljan ovom zelenom bojom s jedne strane pa plavom s druge, to mi je bilo ok, ali sam primijetio, vidite ovo ovdje, ovo je voda koja je od bacanja i onda od prskanja izašla van iz akvarija i zapravo se slijeva sa stjenki i to je trebalo naravno pobrisati. Ne? Inače sve je bilo kao poplava, znači sve sam pošpricao okolo, ali sam onda sam sve i brisao. Dobro, inače kod takvih snimanja sve stvari koje su na struju, dobro ih je zaštititi možda nekakvom folijom ili nekim vrećicama. Evo, ovo je ok. Dakle, tako je to izgledalo. To je taj akvarij. Vidimo to prednje svjetlo, ne, s ove strane. I ta naša slavna naranča koja je onda na kraju i, pa ja mogu reći, ispala na jednoj fotografiji baš onako svjetski da sam se sam začudio. Moram vam reći, evo recimo to je ta fotka s kojom sam jako zadovoljan. Te naranče, znači to bučkanje naranče u vodu, to sam prvi put sad isprobao, nikad to nisam tako snimao, ne, to sam htio, već dosta dugo vremena sam htio to fotkati, a s kapljicama već imam dosta iskustva. I mi to isto tako možemo sljedeće školske godine isprobati u školi. U školi imamo sve moguće potrebne tehničke uvjete, znači imamo sve ono što nam treba za takvo snimanje, imamo svu opremu, imamo objektive, imamo bljeskalice, imamo radijske odašiljače i prijamnike i imamo, ja sam siguran, i volju. I vjerojatno jedva čekamo tako na taj način snimiti, ne znam, možda jagodu, možda bananu, možda, ne znam, neki kamenčić ili pa čak ako je potrebno, možda, ne znam, u bazenu snimamo skok na glavu, jer imamo onu akcijsku kameru za podvodno snimanje. Evo, odmah ideje. Dakle, možemo to sve razraditi. Ok, to je to. Nadam se da vam je bilo zanimljivo i korisno. Evo, ovo su recimo fotografije koje sam odabrao kao potencijalno dobre. Vidite da ih nema baš puno, a valjda 10 puta toliko fotografija sam morao izbrisati jer su bile, dakle, totalno neupotrebljive i totalno na njima nije bilo apsolutno ničega.
U fotografiji treba biti uporan i treba puno raditi i ne treba očekivati sad ne znam nekakve svjetske rezultate na temelju samo malo truda. Znači treba se malo potruditi i onda puno raditi i onda možemo očekivati da možda koja dobra fotka ispadne. Eto toliko. Za danas pozdrav do idućeg susreta, do idućeg tjedna kad se opet vidimo.